Danas se obilježava Međunarodni dan svjesnosti o mucanju. Ove godine želi se ukazati da nema jedinstvene terapije za svakoga tko muca, da osobe različito doživljavaju svoj poremećaj, pri čemu im, ako to žele, pomažu logopedi. Dakle, ono što možemo kao zajednica je pokazati im razumijevanje i strpljenje, a ono što mi logopedi kao stručnjaci možemo pokazati im kako mogu lakše govoriti, kako mogu i tečno govoriti, možemo raditi da imaju, da razviju pozitivnije stavove prema svom govoru, dakle da govore više, možemo činiti da se bolje osjećaju kad govore. Već od rane dobi mucanje može ostaviti negativne posljedice na mentalno zdravlje. Osobe koje mucaju često su izložene predrasudama, zadirkivanju i nerazumijevanju okoline. Treba znati da mucanje nije psihički, već neurorazvojni poremećaj. Ono što znamo to je da je genetika, da genetika ima vrlo važnu ulogu u mucanju, u početku mucanja, da može nekome pokloniti, da tako kažem, sklonost i mogućnost da počne mucati. Mucanje je jedan od najučestalijih govornih poremećaja koji se javlja najčešće u ranom djetinjstvu. Zahvaća i do 11% populacije djece do 4. godine života te oko 1% odraslih osoba. Želimo naglasiti da ljudi koji mucaju imaju pravo odabrati da ne žele mijenjati svoj govor. Oni mogu potražiti pomoć drugih ljudi koji mucaju, mogu raditi sami na sebi, a mogu se obratiti logopedima koji su stručnjaci za mucanje. Početkom studenog na sveučilišnom kampusu s radom počinje grupa za samopomoć za odrasle osobe koje mucaju. Ono što je cilj te grupe, to je jednostavno da ljudi koji mucaju dobiju priliku da podijele svoje iskustva, da savjetuju jedni druge. To će biti jedno prijateljsko okruženje u kojem će moći otvoreno govoriti o mucanju, u kojem će moći, ako treba, uvježbavati neke tehnike koje im olakšavaju govor, razmjenjivati informacije, pripremati se za neke govorne situacije. Grupu će voditi doktorica Jakšić Jeličić, koja ima i osobno iskustvo sa mucanjem, klinički je logoped već gotovo 40 godina, a trenutno radi na sveučilištu u Rijeci na studiju logopedije.